Fakultet strojarstva i brodogradnje Sveučilišta u Zagrebu, utemeljen 1919. godine, je najstariji i najveći fakultet u području strojarstva, brodogradnje i zrakoplovnog inženjerstva u Republici Hrvatskoj. Kroz sva ta desetljeća, Fakultet strojarstva i brodogradnje je vodeća institucija u prethodno navedenim područjima po pitanju obrazovanja, znanosti i stručnosti. Fakultet čini 13 zavoda, 40 katedri i 44 laboratorija, smještenih u 4 zgrade s 35.000 metara kvadratnih, te oko 400 zaposlenih, od toga skoro polovica u znanstveno-nastavnim zvanjima. Na svim studijima je oko 2400 studenata s tendencijom rasta broja brucoša u posljednjim akademskim godinama. Kontinuirano se podiže kvaliteta nastave na način da se izvodi u grupama s manjim brojem studenata. Sve više se uvodi praktična nastava u suvremeno opremljenim laboratorijima, a posebna se pažnja posvećuje i terenskoj nastavi. Posebno bogatstvo fakulteta su studentske udruge, njih 10-ak. Temeljna i stručna znanja koja studenti usvajaju tijekom studija tako nalaze praktičnu primjenu u brojnim izvannastavnim aktivnostima i studentskim projektima. Ova udruga mi je donijela puno, oduzela mi je puno vremena, ali mi se to sve vratilo kroz stečeno znanje. Teorijsko znanje naučeno na fakultetu sam primijenio u praksi i svima preporučam da to naprave za vrijeme studija. Fakultet strojarstva i brodogradnje je istraživačka ustanova s razvijenom znanstveno-istraživačkom komponentom, sukladno brzini razvoja visokih tehnologija. Znatan dio svojih nastavnih i istraživačkih aktivnosti, kao i suradnje s gospodarstvom, fakultet temelji na svojim laboratorijima. Fakultet strojarstva i brodogradnje potiče i podržava sportske aktivnosti studenata prema latinskoj poslovici mens sana in corpore sano. Bavljenje sportom važno je za uspješno savladavanje studija, a s druge strane, natjecateljski sportski duh snaži i osjećaj pripadnosti matičnom fakultetu.
Sve skupa sam zadovoljna jer su nam prenijeli stvarno dosta znanja i dosta truda su uložili pritom. Tako da sve skupa zadovoljna sam. Ja sada kada se vratim unazad 5 godina, ja mislim da bi ga ponovno upisala, zato što ipak mislim da usmjerava nas na drugačiji način nego što bi možda neki drugi fakulteti učinili. I opet imamo neka znanja koja su vrlo široka, znači možemo se kasnije usmjeriti po svojim željama na puno različitih područja.